Drahé sestry, drahí priateľi, dobrodošli na náš najavlený biblický govor sa názvom Človek u plánu Božiem. To je také séria proučávania Biblie sa názvom Stvoriteľov veličanstvený plán. I také ovo je četvrtý govor u tej posebnej sérii. I ja sa iskreno nadam da će iskrenim tražiteljima istine, dakle, cijela ova serija biti itekako od velike koristi u njihovom kopanju po stranicama Svetog pisma. Za sam početak, evo, vas pozivam da, ukoliko to želite, da mi se pridružite u uvodnoj molitvi. O veličanstveni, dobri oče i Bože naš Jehova nad vojskama, Ti koji si stvorio nebo i zemlju, čovjeka i sve živo, vidljivo i nevidljivo, koji si izvor svega, tebi se oče obraćamo, izvoru sve istine. Evo pred tvojom riječju te molimo za tvoj sveti duh u skladu sa obećanjem koje je dato da će nas duh uvoditi u svu istinu. Mi te molimo, neka bi nas i sada duh nastavio uvoditi u svu istinu i pomogao nam shvatiti koje je mjesto čovjeka u tvojemu planu. Molimo te, oče, neka bi ova poruka bila od pomoći, oče, krotkim i iskrenim tražiteljima istine. Neka bi im pomogla da zajedno sa svima svetima proniknu u dubinu, visinu, širinu i duljinu istine. I neka bi zajedno sa nama se radovali, oče, svjetlosti sadašnje istine, evo koja
dakle je odraz svjetla novog dana u kojega smo već ušli, gospodinovog dana koji sada sviće. Zvijezda danica već se pojavila na obzorju svjetskih događanja, na svjetskom horizontu, najavljujući svitanje novoga dana, a završavanje kršćanske ere, završavanje evanđelskog doba, tijekom kojega, evo je, u tome planu bilo određeno sakupljanje klase kraljevskog svećenstva, koje će zajedno s Kristom vladati tijekom idućeg doba, kao i u vijekovima koji dolaze. Sada te molimo, Oče, da evo, utjeliš svoju milost i daš nam svojega duha i otvoriš naš um, da onda razumijemo, Oče, ovu tako važnu tematiku vezanu uz mjesto čovjeka u tvojemu planu. Molimo te sada sve ovo u Kristovo ime, u ime onoga koji je prinošenjem svojega tijela otvorio novi i živi put, Oče, da možemo pristupiti k tebi. U Kristovo te ime sve molimo. Amen. Dakle, ovo je serija proučavanja Biblije sa naslovom Stvoriteljem veličanstveni plan i rekao sam, ovo je četvrti dio, Čovjek u planu Božjem. Tematski redak kojega ćemo na samom početku pročitati, ja vas pozivam da otvorite Božju riječ Bibliju. Biblija je dakle jedini priručnik sa kojim se služimo, dakle, u svim našim proučavanjima, kao što vidite i sami, dakle uvijek, dakle, naglašavam to da je važno da koristimo Bibliju i kad god slušate ove govore ili gledate, bilo izravno ili kasnije u vidu snimke, uvijek, dakle, uzmite Bibliju i poput plemenitih berejaca, Pavle je pohvalio berejce u dijelima 17.11, istražite da vidite je li to tako. Evo, ja vas pozivam, dakle, uvijek koristite Bibliju, dakle, i ovom, evo, prilikom vas isto pozivam da otvorimo zajedno 8. psalam, i da pročitamo 3. i 4. stih. To je dakle tematski redak za ovaj govor. Znači 8. psalam, 3. i 4. stih. Kad promatram nebesa tvoja, dijelo prstiju tvojih, mjesec i zvijezde koje si odredio, što je čovjek da ga se spominješ i sin čovječi da ga posjećuješ? Čovjek je bio stvoren pred kraj 6. stvaralačkog dana ili epohe ili ere, kao što smo to vidjeli u prethodnom 3. dijelu gdje smo govorili o danima stvaranja. Jel? Postoje dva izvještaja o stvaranju čovjeka. Jedan nalazimo u prvoj knjizi Mojsijevoj ili knjizi Postanka u prvom poglavlju, recimo 26-28, a drugi nalazimo isto u knjizi Postanka u prvoj Mojsijevoj u drugom poglavlju, 7. retku. Prvi, znači ovaj iz prvog poglavlja, recimo 26-28, je zapravo više jedna općenita izjava činjenice da je čovjek bio stvoren, zajedno sa objašnjenjem u vezi mjesta kojeg on treba imati u Božjem uređenju za, ili Božjoj pripremi za zemlju. A drugi, znači ovaj iz drugog poglavlja, druga izjava, prva Mojsijeva 2.7, to je mnogo detaljniji izvještaj o tome kako je on bio stvoren. E, istina je, neki kažu da izvještaj iz 1. Mojsijeve 1.26-28 se odnosi na nekakvu rasu koja je postojala prije Adama, ali ne postoji biblijski temelj za tu teoriju. U stvari, prvi izvještaj o stvaranju čovjeka otkriva izvjesne važne činjenice što se tiče njega. Znači, on je bio stvoren na sliku Božju i trebao je napuniti zemlju sa svojim potomstvom. On je također trebao imati vlast nad zemljom i nad nižim oblicima života, znači Božjeg zemaljskog stvorenja. Činjenica da je čovjek bio stvoren na sliku Božju je, vidite, onda snažno
poricanje teorije o ljudskoj evoluciji. Naime, darvinisti su, znate, vješti u skretanju pažnje na različite načine na koje je, znači, ovoga čovjek, penjući se tom nekakvom evolucijskom ljestvom tijekom, znači, razdoblja od milijune godina, kako oni kažu, postoji život na Zemlji, a počeo je, znači, od protoplazme i kako se onda, dakle, penjao tom evolucijskom ljestvicom. Vrlo su vješti, stvarno, u tome. Međutim, znate, niti jedan od njih još uvijek nije sugerirao, čak ni sugerirao, na kojem dijelu te ljestve je majmun ili ta nedostajuća karika postala svjesnom ispravnog i pogrešnog i bila u stanju razmišljati i zaključivati i praviti razliku između tog dvoga. Niti je itko od njih bio u stanju da sugerira, da makar sugerira, set okolnosti koji bi bio podsticajem, evo, majmunu da razmišlja na ljudskom stupnju. U visokim krugovima sveučilišnih profesora u i izvan crkve i među čak predstavnicima naših vlada, od, dakle, predsjednika pa nadolje, gotovo svi izjavljuju da vjeruju da je čovjek bio stvoren na sliku Božju. U slobodnom svijetu to gledište sačinjeva temelj za dostojanstvo čovjeka, znači za to učenje o dostojanstvu čovjeka i temelj, znači, za revnu borbu za održavanje prava čovjeka, individualnih prava čovjeka. To je dobro, ali imajmo na umu, dragi prijatelji, da to biblijsko gledište nikako ne može biti usklađeno sa darvinističkom teorijom o ljudskoj evoluciji. Ako je čovjek produkt evolucije, a ne izravnog stvaranja od Boga, tada ne postoji temelj za tvrdnju da je on na sliku Božju. Ako Bog nije stvorio čovjeka i dao mu svoj zakon, tada, vidite, on nema zakona da ga vodi u njegovom vladanju. Sa stanovišta evolucije moglo bi se zaista tvrditi da je ono zašto mi pretpostavljamo da je zakon protiv grijeha samo zapravo pogrešno začeta represivna mjera koja u stvarnosti zadržava čovjeka od idućeg velikog koraka u evoluciji. Ali hvala Bogu za shvaćanje da, vidite, jasne izjave njegove riječi izražavaju tu svetu istinu koju svi muškarci i žene koji imaju ispravan stav i koji su misaoni ljudi instinktivno razotkrivaju i objavljuju. Mnogi od njih, unatoč njihovom prihvaćanju nedokazanih teorija o prirodnom odabiru i evoluciji. Potpuna ljepota biblijskog učenja o toj temi ističe se još sjajnije kada zapazimo mnogo detaljniji način na koji je čovjek bio toliko potpuno odvojen od zvijeri. I to je još, možemo reći, nadalje naglašeno kada mi postanemo upoznati sa stvoriteljevim planom za to ljudsko stvorenje stvoreno
na njegovu sliku. Kad smo već kod toga, to nije fizička slika, nego moralna i intelektualna slika. Čovjek ima sposobnost da pozna ispravno od pogrešnog. I on je u stanju da razmišlja, da zaključuje. On ne može razmišljati na istom visokom nivou kao njegov stvoritelj. Njegovo je razmišljanje ograničeno na područje u kojemu je on, ili oblast u kojoj je on stvoren da živi. To je zemaljska oblast, to je zemaljsko područje, zemaljska sfera. Govoreći, vidite, čovjeku, Bog je rekao, evo ako me isto vašoj Bibliji pratite, otvorimo zajedno Izaija 55. poglavlje, 9. redak, znači Izaija 55. poglavlje, 9. redak, te Bog je rekao tu Izaija 55.9, jer kao što su nebesa viša od zemlje, tako su moji putevi viši od vaših puteva. I moje misli od vaših misli. Ali, vidite, čovjek je u stanju da razmišlja sa Bogom o stvarima koje se odnose na njegov odnos sa svojim stvoriteljem. Bog nas čak poziva da to činimo. Govoreći, evo isto ovdje u Izaiji, smo malo naprijed u prvom poglavlju, 18. retku. Dakle, Izaija, prvo poglavlje, 18. redak, gdje sam Bog nas poziva, kaže, dođite sada, pa da rasuđujemo zajedno. Makar su grijesi vaši kao grimiz, bit će bijeli kao snijeg, makar su crveni kao purpur, bit će kao vuna. Čovjekova, vidite, sposobnost da razmišlja i da zaključuje o životnim puterima i problemima, a ne da bude vođen samo instinktom, manifestira se na mnoge načine. I to vidimo od samog početka ljudskog iskustva. Kad su naši praroditelji prekršili, dakle, Božju smjernicu, njegov zakon, bili neposlušni, oni su odmah osjetili osjećaj krivnje i uplašili su se. Tada, kako bi pokrili svoj sram, oni su spleli, kaže u pismu, tekst, jel, smokovog lišća i s njim se prekrili. Drugim riječima, oni su se obukli. Adam i Eva vjerovatno nisu baš bili previše vješti u pravljenju haljina, ali koja je od tih životinja, od tih, dakle, nižih životnih oblika u Edenu uopće pomislila da stavi na sebe nešto, da se prekrije sa nečim, svoju golotinju. U stvari, Bog se je pobrinuo za, dakle, zaštitno pokrivalo za te niže životne oblike, znači za životinje, ali na čovjeku je, vidite, bilo da se on pobrine za sebe. Čovjek je uskoro počeo praviti i koristiti oruđa, koja su nešto drugo od onoga što, dakle, te životinje, ti niži životni oblici su ikada pokazali nekakvu sklonost ili sposobnost da učine. To je naprosto nemoguće. Jel? Arheološka otkrića otkrivaju da je, dakle, čovjek od najranije faze svog postojanja u stvari, jel, pravio i koristio oruđa. Danas ta razlika između čovjeka i tih nižih životnih oblika je još upečatljivija nego ikada prije po tom pitanju. Jel? Razmislite samo, evo, o, dakle, svim tim
oruđima, odnosno o zamršenosti svih tih oruđa i instrumenata svih vrsta, jel, koje su sada u upotrebi, uključujući evo i elektronske kompjutere, internet. Zamislite se, recimo, kad je čovjek izumio internet, tu globalnu mrežu, jel, i tako dalje. Postoje, naravno, još i veća čudesa od tih koja je čovjek napravio. Jel? Recimo, sredstva za putovanje, komunikaciju i sad da kažem, ne idemo neke detalje, svjedočimo, znači, stvarno tim čudima, jel? Šta je čovjek sve izumio, ali vidite, svinja se i dalje valja u blatu. Kada vidite, razmišljamo o toj čovjekovoj sposobnosti da, znači, razmišlja, da planira, da izumljuje stvari, mi priznajemo izvanredan dokaz činjenice da je on bio stvoren na sliku Božiju. Netko je, vidite, jednom zapisao da majmuni nemaju muzike u svojoj duši. Tako se na neki način prisjećamo daljnjeg velikog jaza između čovjeka i recimo majmuna, koji je najuzvišenija vrsta od tih nižih životnih oblika. Čak između nas i majmuna. Jel? Muzika je sklad zvuka. I na zemlji očito jedino ljudsko uho može razlikovati razlike između harmonije i nesklada. Jel tako? Čovjek, stvoren na sliku Božiju, u biti nalazi svoj najveći užitak na polju muzike. Mnogo puta, vidite, i u Bibliji se, dakle, spominje radost koju čovjek doživljava kada pjeva hvale Bogu svom tvorcu. Vratimo se sada na taj prvi izvještaj kojeg smo spomenuli, poslije, dakle, dva izvještaja o stvaranju čovjeka, znači, jedan je u prvoj Mojsijevoj prvo poglavlje, koji je, rekli smo, više općenita izjava, onaj drugi je u 1. Mojsijevoj 2.7. Naime, ako otvorimo taj, dakle, prvi općeniti izvještaj u 1. Mojsijevoj, prvom poglavlju, tu u 26. retku koristi se riječ slika, isto tako kao i prilika. Kad se opisuje, dakle, čovjekova sličnost njegovom stvoritelju. I evo u tom retku mi čitamo. Znači, 1. Mojsijeva 1.26 kaže, Bog je rekao, načinimo čovjeka na sliku svoju, na našu priliku. I kaže, neka ima vlast. To je jako bitan detalj, neka ima vlast. To bi onda podrazumivalo, izgleda, da je ta čovjekova sličnost Bogu uključivala činjenicu da je njemu bila data vlast. Bog je vrhovni vladar cijelog svog velikog svemira, a na zemlji je, vidite, on dodijelio autoritet čovjeku kojega je stvorio na svoju sliku. Nikakav takav dar nije bio dat bilo kojoj od životinja, od tih nižih životnih oblika, jel? A niti bi oni bili u stanju da iskazuju takav autoritet, odnosno vlast. Čovjeku je također bilo zapovjeđeno da se množi i da napuni zemlju i da si ju podloži. Njegova vlast nije trebala biti samo nad tim Edenskim vrtom, tim, dakle, malim djelićem na zemlji, tamo na dalekom istoku, nego, dakle, se je ta vlast trebala proširiti na cijelu zemlju. I svaka, vidite, neophodna priprema je bila učinjena od strane stvoritelja da, znači, omogući tu božansku pripremu za zemlju, da funkcionira kako je planirano. Bog je ovako rekao, evo, ako čitamo retke 29-31, znači 1. Mojsijeva 1.29-31, kaže, zatim je Bog rekao, evo, dao sam vam sve bilje što nosi sjeme, koje je po svom licu zemlje, i svako stablo na kojemu je plod stabla što donosi sjeme,
to će vam biti za hranu. A svim životinjama na zemlji i svim pticama nebeskim i svemu što gniže na zemlji u kojima je život, dao sam sve zeleno bilje za hranu i bilo je tako. I Bog je vidio sve što je načinio i gle, bilo je jako dobro. I bila je večer, pa jutro, šesti dan. Vidite, jasno je iz izvještaja da je čovjek bio stvoren da živi na zemlji i da je zemlja bila stvorena da bude njegov dom, ne privremeno, nego zauvijek. I vidite, kroz cijelo Sveto pismo se provlači ta činjenica. Tako recimo u knjizi proroka Izaije, ako me pratite u vašoj Bibliji, znači knjiga proroka Izaije, 45. poglavlje, 18. redak, kaže, dakle Izaija, 45.18. Jer ovako govori Gospod koji je stvorio nebesa, Bog sam koji je oblikovao zemlju i načinio je, On ju je utemeljio, nije ju stvorio uzalud. Oblikovao ju je da bude nastanjena. U psalmu 78. 69. stih nam je rečeno da je Gospodin utemeljio zemlju zauvijek. Isto, ako me pratite, u psalmu 115. u 16. stihu, tamo se objavljuje, znači, 115. psalam, 16. stih, kaže, nebo i nebesa pripadaju Gospodu, a zemlju je dao sinovima ljudskim. Čovjek je izgubio svoje pravo da živi i da uživa blagoslove koje mu je Bog pružio. Ali, kao što ćemo to kasnije vidjeti u ovoj seriji predavanja, njegovo izgubljeno nasljedstvo Krist je otkupio i ono će mu biti vraćeno, odnosno obnovljeno. U određeno vrijeme za to, naravno. Kako bismo, vidite, razumjeli i onda još bolje cijenili i shvaćali stvoriteljem veličanstveni plan za njegovo ljudsko stvorenje, neophodno je da razmotrimo što je zapravo čovjek. Mi smo već zapazili da je čovjek bio stvoren na Božju sliku i da mu je bila data vlast nad zemljom. I sada u onom drugom izvještaju, kojeg smo spomenuli, znači u prvoj Mojsijevoj drugo poglavlje, u sedmom retku nam je data daljnja informacija. Taj tekst glasi, znači prva Mojsijeva 2.7. Kaže, i Gospod Bog oblikovao je čovjeka od praha zemaljskog, te mu udahnuo u nosnice dah života i čovjek je postao živa duša. To je, vidite, Boži način na koji on nama objašnjava da je, znači, čovjekov organizam, njegovo tijelo, bilo sastavljeno od različitih kemijskih elemenata koji se nalaze u zemlji. I današnja medicinska znanost to potvrđuje. To je, dakle, opće priznata činjenica. Ali tada, u tom trenutku, Adamovo savršeno tijelo još uvijek nije bilo živo biće. Ono je imalo oči, ali ništa nije vidjelo. Nos, ali dakle nije ništa mirisalo. Sve te prekrasne mirise tamo u tom Edenskom vrtu gdje je ležalo to tijelo, imalo je jezik, ali ništa nije, nikakav okus nije osjetilo. Uši s kojim je moglo čuti, ali dakle ništa nije čulo. Imalo je ruke s kojima je moglo, dakle, imati taj osjet opipa, jel, dodirnuti nešto, ali nije ni to moglo. Savršeno srce, jel, taj mišić koji pumpa krv i njegove veze sa arterijama i venama tog savršenog tijela, bilo je nepokretno, znači nije pumpalo.
njegova pluća isto bila nepokretna. Bio je to, dakle, savršeni organizam sa svim svojim zamršenim dijelovima, koji su naravno bili ispravno povezani, svi na svom mjestu. Nešto što je samo mogao veličanstveni graditelj, stvoritelj učiniti. Ali bilo je mrtvo, beživotno tijelo. Da bi čovjek mogao živjeti, nešto više je bilo potrebno od samosavršenog tijela. I Bog je to dao. Tu smo čitali u tom sedmom retku da je on udahnuo u to savršeno tijelo kroz nosnice tog tijela dah života. I taj, dakle, beživotni organizam je oživio tada, odmah, istog trenutka. Dah života donio je ili unio je, dakle, kisik u pluća i ona su počela funkcionirati. To je naravno potaknulo srce da počne pumpati krv kroz arterije, vraćajući je naravno kroz vene. To je onda donijelo život pulsirajućim živcima, prouzročujući onda da uši čuju, da oči vide, da nos počne, dakle, mirisati, jel, jezik da osjeti, jel, da je to osjetilo okusa, ruke isto osjetilo opipa, jel. Prvi čovjek bio je sada živ, on je postao, kako smo ovdje čitali, živa duša. Što je bila ta magična moć koju je Bog udahnuo u nosnice Adama? Neki su, vidite, pogrešno pretpostavili da je to bio nekakav neuništiv živi entitet koji je imao život pored organizma u kojega je bio udahnut. Taj navodni entitet, o njemu se, dakle, veoma često govori kao o besmrtnoj duši. Međutim, izraz besmrtna duša se ne pojavljuje nigdje u Bibliji. Riječ duša jednostavno znači živo biće. I Adam je postao živa duša koja je, znači, bila oživljena sa tim dahom života. Adam je, čitali smo ovdje u 1. Mojsijevoj 2.7, postao živa duša, a nije mu bila dana duša. Jedno je, znate, recimo da to usporedimo, neko, recimo, jedno je postati pas ili biti pas. Dakle, to je jedna stvar, jel? Nije isto, znate, onda imati dušu, imati dušu i biti duša, jel? A Biblija kaže da je čovjek postao duša. Znači, on jeste duša. Kad neko, recimo, postane doktor, on je doktor. Kad neko postane, ne znam, profesor, on je profesor. Policajac, onda je policajac. Tu piše da je čovjek postao živa duša. Znači, on je duša, jel? Vidite da ta duša se, znači, sastojala od tijela oživljenog sa dahom života. Prema 1. Mojsijevoj 7. poglavlje 21. i 22. redak, evo ako otvorimo, molim vas, zajedno taj tekst, znači 1. Mojsijeva 7. poglavlje 21. i 22. redak, tu se, naime, govori o uništenju života u potopu, jel? I tu je otkriveno u tom tekstu, vidjet ćete, znači, da i ti niži životni oblici, znači životinje, isto tako kao i ljudi, imaju taj dah života. Jel? Znači, 21. i 22. redak kaže, pa su izginula sva tijela što su se kretala na zemlji, i ptice, i stoka, i zvijeri, i svaki gmaz što gmiže po zemlji, i svaki čovjek, sve u čim je nosnicama bio dah života. Vidite. Znači, ja sumnjam da mnogi od onih koji vjeruju u besmrtnu dušu, ja sumnjam da će se oni
složiti sa time da je Bog dao besmrtne duše životinjama, jel tako? Jesam u pravu, ja vjerujem da jesam. Jel? A ovdje piše da su da i u njihovim nosnicima dah života, isto kao i u čovjeku. Što je onda taj dah života? Jednostavno rečeno, to je zrak kojega mi udišemo i kojega, dakle, udišu sva živa bića na zemlji. Ali kako to oživljava tijela, tako da ona postanu živim dušama, jeste tajna života poznata jedino Stvoritelju. Nama je dovoljno znati da je, dakle, kroz dah Bog dao život Adamu. I da to nije bio besmrtan život, kao što isto mnogi pretpostavljaju i vjeruju u to. Iako je, vidite, kroz životodajne plodove u Edenu bila učinjena priprema, znači, za podržavanje ljudskog života vječno, ipak su, vidite, postojali određeni uvjeti koje je čovjek trebao ispuniti da bi nastavio dalje živjeti. A to je, znači, poslušnost božanskom zakonu. Prema tome, čovjek je, vidite, bio podložan smrti ako bi bio neposlušan. Dakle, onda, prema tome, dakle, to je dokaz da nije bio besmrtan. Jel? Da dah života koji je bio dat Adamu nije bio besmrtna duša je jasno pokazano i u Salamunovim, vidite, zapisima. Evo ako me u vašoj Bibliji pratite, u propovjedniku. Ajde tu, molim vas, da otvorimo zajedno propovjednik, treće poglavlje. Dakle, propovjednik, treće poglavlje, reci 19 do 21. Dakle, propovjednik, treće poglavlje, 19. do 21. redak. Tu je zaista predivno razotkrivanje istine o toj temi. I taj odlomak glasi ovako. Jer što se događa sinovima ljudskim, događa se i životinjama. Baš isto im se događa. Kako jedni ginu, tako ginu i drugi. Da, svi oni imaju isti dah. Tako da čovjek nema nadmoćnost nad životinjama, jer sve je ispraznost. Svi odlaze na jedno mjesto. Svi su od praha i svi se u prah vraćaju. Tko poznaje duh čovječi koji uzlazi gore i duh životinja koji slazi dolje k zemlji? Odnosno, ko može dokazati? Tu kad kaže, jer tko poznaje, ko može dokazati? Inače, u jednom prijevodu Biblije postoji bilješka vezana za ovo završno pitanje u ovom odlomku. Koristeći naime tu bilješku, možemo taj redak parafrazirati ovako. Tko zna da duh čovječi uzlazi, znači, gore, a duh životinja je taj koji silazi dolje? Jel? Dakle, mudri je već odgovorio na to pitanje. Jel? On je objasnio, znači, da čovjek nema prvenstvo nad životinjama, barem kada se radi o tom dahu života. Znači, svi imaju isti dah, vidjeli smo, jedan te isti dah i svi prilikom smrti idu na isto mjesto. Čovjekovo prvenstvo nad životinjama leži u činjenici da je njemu, znači, bio dat jedan profinjeni, daleko više profinjeni organizam, sposoban da odražava Božji lik. I naravno, čovjeku je bilo obećno da će biti vraćen u život, znači, iz smrti, buđenje iz smrti. U prvoj knjizi Mojsijeve, ako se opet, molim da svratimo na taj tekst ili na knjigu Postanka, prvo poglavlje, 24. redak, čitamo, znači, prva Mojsijeva, 1.24. Kaže, i Bog je rekao, neka zemlja iznese živa stvorenja, svako prema vrsti svojoj. Vidite, ovdje je izraz živa stvorenja, prijevod iste hebrejske riječi koja je prevedena sa živa duša
u tekstu koji nas obavještava da je čovjek postao živa duša, a dakle koji tekst je u revidiranoj standardnoj verziji preveden sa živo biće. Adam je postao živim bićem kada je Bog udahnuo u njega dah života. Ali dakle kombinacija, da bi se, dakle, ta kombinacija organizma i daha života održala, nju je trebalo dakle održati na neki način. Inače bi dakle to biće, to živo biće ili duša umrlo, jel? Znači nekako je trebalo održavati tu kombinaciju, znači daha života i znači organizma. U knjizi Propovjednika, evo već smo to i čitali jednom, ona za opet se vratimo na te mudrosne knjige, znači Propovjednik, 12. poglavlje. U tom tekstu imamo dalje veoma zanimljivo ukazivanje na smrt ljudi. I evo što Salomon piše, znači Propovjednik 12. poglavlje 7. reda kaže: tada će se prah vratiti u zemlju kao što je bio, a duh će se vratiti Bogu koji ga je dao. Hebrejska riječ koja je ovdje prevedena sa duh je također često prevađana i sa dah. Njeno primarno značenje je zapravo nevidljiva moć. Kada je to povezano sa Božjim djelima, to se onda odnosi na Božju nevidljivu moć. Ta Božja nevidljiva moć koja stvara i podržava život bila je, znači vidite, prenešena u Adama kroz taj dah života. Prilikom smrti, tijelo koje je bilo stvoreno od praha zemaljskog se, kako smo ovdje čitali, vraća u prah. A moć Božja vraća se k svom izboru, svom izvoru. Riječ vratiti je ključ za razumijevanje, vidite, ovoga odlomka. Čovjek nikada nije bio na nebu, stoga se nije mogao niti vratiti onda na nebo. Ali je on dobio svoju moć da živi od Boga, kroz dah života. I prilikom smrti to se vraća davaocu. U prvoj knjizi Mojsijevoj, prvom poglavlju, 27. retku, nam je rečeno da kada je, znači, stvoritelj načinio čovjeka, da ih je stvorio muško i žensko. U prvoj Mojsijevoj 2.7, gdje je dakle prikazan sam proces stvaranja, samo je čovjek spomenut, odnosno muškarac. Kasnije Gospodin daje nama detalje o stvaranju žene. Nakon dakle Adamovog stvaranja nam je rečeno da je on davao imena životinjama. Mora da je to zahtivalo dosta vremena da ostaje taj zadatak, jel da imena svim životinjama. Mora da je morao prije da proučava njihove karakteristike, naravno, pa onda da im da prikladna imena. I to je, znate, vrlo vjerojatno bio Božji način, na neki način, da ovoga pomogne Adamu, da on dođe do shvaćanja svoje vlastite potrebe za prikladnim drugom ili pomoćnikom ili nadopunom. Bog je dakle zapovjedio da čovjek napuni zemlju sa svojim potomstvom. I dakle, da bi to ostvario, Adamu je bila pružena žena. Znači, bila mu je data žena. Ali vidite, to je zanimljivo, to možemo vidjeti kad proučavamo Bibliju, dakle, svo Božje obhođenje, znate, sa onima koje on stvorio na svoju sliku, su osmišljena da pobude u njima iskrenu želju, da to bude nešto iz njihove slobodne volje prema blagoslovima koje je on planirao za njih.
Dakle, Bog ne prisiljava ljudski um ili volju, nego želi da to proizlazi iz naše želje. I on je to htio kod Adama takav efekat prouzročiti. Jel? Stvarno metoda koju je Bog upotrebio da pruži pomoćnicu za Adama je jedinstvena. Mi čitamo, evo u prvoj Mojsijevoj, u drugom poglavlju, u recima 21 do 24. Znači, prva Mojsijeva, drugo poglavlje, reci 21 do 24. I tu stoji. I Gospod Bog je učinio da Adama obuzme dubok san, te je zaspao. Onda mu je uzeo jedno od njegovih rebara, a ono mjesto zatvorio mesom. I od rebra, što ga je Gospod Bog uzeo od čovjeka, načinio je ženu, te ju doveo čovjeku. Na to je Adam rekao, ovo je sada kost od kostiju mojih i meso od mesa mojega. Ona će se zvati žena, jer od čovjeka je uzeta. Stoga će čovjek ostaviti oca svog i majku svoju, te prionuti uza ženu svoju i oni će biti jedno tijelo. Vidite, mnogi nekako dosta olako uzimaju ovaj tekst, ovaj odlomak, čak ga smatraju apsurdnim. Mudri ovog svijeta čini se da misle da je to bio veoma grubi način na koji je Gospodin stvorio ženu. Zašto, oni pitaju, on nije stvorio Evu na isti način kao što je stvorio Adama? A vidite, mi ne možemo razumjeti biološke razloge zašto je Gospodin upotrebio baš ovu metodu, ali ko smo mi da dovodimo u pitanje mudrost onoga koji je toliko mudar i toliko moćan da je bio u stanju stvoriti cijeli svemir iz ničega? Božja metoda značila je da je žena postala gotovo doslovno dijelom čovjeka. Koliko je mnogo neopisive radosti rezultiralo iz tog božanski određenog jedinstva, njih dvoje, mi vjerojatno nikada nećemo moći u potpunosti razumjeti. Božje objašnjenje je dakle da je zbog toga što je, znači, žena bila stvorena od čovjeka, da su oni postali jedno tijelo, kada su, znači, njih dvoje bili sjedinjeni u braku. Jel? To je, vidite, bilo ono što je Bog osmislio, što je Bog isplanirao, i njegova mudrost je, znači, tako uredila stvar, jel? Da dakle, koristi baš tu metodu stvaranja. Da bi to onda bilo tako kako je on naumio. Jel? E sad, primivši, znači, primivši tog prikladnog pomoćnika od Gospodina, Adamova radost u njegovom tom rajskom domu mora da je bila izobilna. Njegova okolina bila je prekrasna. Taj Edenski vrt, znate, Biblija kaže da ga je sam Jehova Bog zasadio. Ono se zavisilo kako je taj vrt izgledao. Jel? Sama okolina bila je prekrasna, jel? I nadahnujuća. Također, bilo je na raspolaganju obilje, dakle, hrane za, dakle, podržavanje života. I sada je uza sve to još imao i druga s kojim je mogao podijeliti svoje radosti. Među, vidite, nekoliko uputa koje su im bile date, bila je zapovjed, to ovdje piše u 15. retku, 1. Mojsijeva 2.15, da obrađuju i čuvaju taj Edenski vrt, kojeg je, dakle, Bog zasadio za njih. Uzevši u obzir Adamovu idealnu okolinu i savršenstvo u kojemu je on bio stvoren, čuvanje vrta ne bi bilo nešto što bi pričinjavalo nekakvu muku ili iziskivalo nekakav trud, nego to je bila radost. Daljnja zapovjed bila je, dakle, da ta boguslična stvorenja kojima je bila data vlast na zemlji, da se množe i da napune zemlju i da si je podlože. Očito prema tome je da onda taj prekrasan vrt kojeg je Bog, dakle, bio pripremio za čovjeka tamo na istoku u Edenu, znači,
je bio namijenjen samo kao uzor, uzorak, obrazac, kako god hoćete, jel? Kako bi cijela zemlja na kraju trebala izgledati. Jel? Znači, Bog je, vidite, ostavio, da kažemo, to finiširanje jel, dijela stvaranja, da to čovjek ostvari, jel, taj finiš. I za njegovo dobro, naravno. Jel? Razmatrajući, vidite, to nameće se jedno pitanje koje si svako evo može postaviti. Šta mislite kad to sad se uzimo onda u obzir, što bi, na što bi bila nalik ova zemlja da se je Boži plan nastavio dalje izvršavati bez ometanja? Pa zemlja bi bila ispunjena sa savršnom i sretnom ljudskom obitelji koja ne bi znala niti za grijeh, niti za bolest, niti za bol, ni za ratove i tisuće drugih stvari koje sada nanose patnju u mirućem svijetu. Osim toga, svi bi uživali dražesno zajedništvo sa stvoriteljem, Bogom neba i zemlje. No, zastanimo na trenutak, molim vas i razmislimo. Premda vidite tama sada pokriva zemlju i nevolja grijeha i smrti ometa u mnogome sreću ljudi. Ta, vidite, noć, ta tmina i strah i bol će prestati kada dođe jutro radosti. To nisu moje riječi, to nije moje sanjarenje, nekakva ljudska utopija. To je zapravo prekrasno izrazio psalmista u 30. psalmu. Hajde molim da zajedno to otvorimo. Dakle, psalam 30. i u 5. stihu on kaže, dakle, psalam 35. stih, kaže, plač može potrajati za jednu noć, ali ujutro dolazi radost. Tada će se, vidite, čovjekovi snovi o zlatnom dobu obistiniti. Sve ono najljepše što je čovjek ikada sanjario, ta, da kažemo, ljudska utopija, će tada postati stvarnost. Jel? Bog, vidite, koji je u početku stvorio nebesa i zemlju, uvjerava nas da će njegova božanska moć biti ponovno upotrebljena da obnovi raj i da da svima priliku da uživaju u njegovim blagoslovima zauvijek. Amen.